Koje je mjere naša škola i država poduzela za vrijeme pandemije koronavirusa vezano uz obrazovanje? Početkom pandemije u našoj školi, a i u državi prešlo se na nastavu na daljinu. Naše ministarstvo u suradnji s Carnetom osiguralo je serverske prostore i programe za korištenje nastave na daljinu. Koristili su se Yammer i Teams. U našoj školi se koristio Microsoft Teams, koji su koristili učenici od 5. do 8. razreda, dok su učenici od 1. do 4. razreda nastavu pratili na televizijskom programu. Što se tiče učitelja, oni su prošli određenu edukaciju za osnovno korištenje Microsoft Teamsa, a učenici su zatim putem učitelja informatike te ostalih učitelja uspjeli nešto isto saznati i priključiti se tome programu. Ta nastava se odvijala uz određene manje poteškoće, međutim na kraju je sve to bilo uspješno i to je jedno novo veliko iskustvo za sve sudionike.